Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pred vama je novo izdanje emisije Tura kulture. Kulturna scena u Zagrebu, ali i u okolici, oživljena je brojnim kulturnim događanjima. Iz njihova obilja izdvajamo. Najavljena manifestacija Noć knjige. Kuća Šenoa baština četiri generacije. Predstava Ježeva kućica u gradskom kazalištu Trešnja. A u intervju tjedna razgovaramo s privremenom ravnateljicom muzeja Ivanić-Grada Petrom Korbus. Pred nama je 11. nadaleko popularna manifestacija Noć knjige. Cilj je još jednom zajedničkim snagama pozornost skrenuti na knjigu i čitanje, njihovu vrijednost i značenje za pojedinca, ali i svijet. Ove godine tema je sloboda. Još jednom ovoga travnja diljem Lijepe naše održavat će se knjižana manifestacija Noć knjige, koja osim što potiče čitanje, progovara o literaturi i književnosti, te o svemu onome što knjiga predstavlja. Ove godine naša noć je postala onako malo eskimski dugačka, traje od 22. do 25. travnja. Zašto 4 dana? Započinjemo danom Hrvatske knjige u petak, otvaranjem manifestacije u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici i trajamo do ponedjeljka 25. travnja, to je prvi dan škole nakon školskih praznika i lijepa prilika da se škole, školarci, školske knjižnice uključe u manifestaciju. One su prepoznale našu želju i zapravo nekako podršku tome da se uključe u što većem broju. U ovom trenutku brojimo 600 prijavljenih sudionika, odnosno organizatora programa, koji su prijavili 1200 programa i akcija u čak 250 mjesta i gradova diljem Hrvatske. S tim da bih napomenula da nam programi još uvijek pristižu, dakle prijave su još uvijek otvorene. U programu sudjeluje 150 narodnih knjižnica, više od 100 knjižara, nakladnika i antikvarijata. Noć knjige istraživat će teme slobode koja je više uzdrmana u današnjoj političkoj situaciji, a veliki dio manifestacije bit će posvećen Ukrajini. Za temu slobode, odnosno knjige kao prostora slobode. Zašto smo to učinili? Pa htjeli smo nekako na tragu društvene odgovornosti odgovoriti na trenutnu situaciju. Ipak smo mi nacionalna manifestacija, a s druge strane bilo je bitno da pružimo neku temu koja nije crnjak, nego je ipak pozitivna, mislim da sloboda to jest. I ono što je također činjenica, to je da knjiga, a i književnost osobito, uvijek stoje u nekakvom odnosu prema slobodi. U stvari, povijest knjige je povijest borbe za slobodu, povijest autora da pišu o onome o čemu žele, na način na koji žele, i također povijest čitatelja koji žele imati pravo nešto pročitati. Ovogodišnju Noć knjige obilježit će jaki interdisciplinarni moment sa gaming svijetom. Ove godine su se na naš poziv vrlo rado pridružili članovi, slušajte, klastera hrvatskih proizvođača računalnih igara. Kakve oni veze imaju s knjigom i čitanjem moći ćete saznati u više različitih programa. Imamo jednu jako lijepu akciju. Dakle, njihovi programi će zapravo pokazati da video igre ne moraju nužno biti ono na što smo svi navikli kad razmišljamo o video igrama, dakle pucačina nekakva. One se jako lijepo mogu povezati sa književnošću, sa pričama i u konačnici sa slobodom, što je ovogodišnja tema Noći knjige. Manifestacija će započeti predstavljanjem najnovih rezultata istraživanja u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici o navikama čitanja nakon korone i koliko je online okolina utjecala na naš odnos prema knjizi, a vedrine neće nedostajati, jer bi jedan šašavi junak mogao privući veliki interes među mlađom publikom, a riječ je o zaštitnom znaku ovogodišnje manifestacije Perici, koji se ne boji reći istinu. Zabavite se na ovogodišnjoj Noći knjige. Cijenjeni mediji, cijenjeni građani i građanke Republike Hrvatske, ja vas pozivam da u sljedećih nekoliko dana od 22. do 25. travnja potražite slobodu na jedinom mjestu na kojem se ona trenutno nalazi, u knjigama. Pozivam vas na Noć knjige koju je organizirala ova prekrasna družina ovih prekrasnih ljudi koji brinu da građani Republike Hrvatske ostanu informirani, načitani i u komunikaciji sa samima sobom. Što je još bitno reći? Bitno je reći da
na Noći knjige, osim što ćemo čuti rezultate istraživanja knjižnog stožera, ja ću izvesti određeni performans koji neću ni samom organizacijskom odboru odavati. Stoga dođite vidjeti otvaranje Noći knjige, a odao bih sada za ovu priliku samo jednu sitni rezultat istraživanja knjižnog stožera. Naime, građani i građanke Republike Hrvatske obožavaju čitati titlove na serijama, najviše turskim. To je jedna knjižna, multimedijalna knjižna građa koja sadrži bitne, esencijalne informacije za naše građanstvo, tako da nije sve propalo. U Zagrebačkoj ulici Ive Malina na broju 27 nalazi se muzej Kuća Šenova. Objekt predstavlja kulturnu baštinu koju su stvorili članovi obitelji kroz 4 generacije. Njihova ostavština povezana je s poviješću Zagreba i omiljena je turistička destinacija brojnim posjetiteljima. Svi koji dođu mogu vidjeti kakav je književnik August Šenoa bio u svakodnevnom životu i kako je provodio rijetke slobodne trenutke. U tijeku su i konzervatorsko-restauratorski radovi na muralu Branka Šenoe. Kuća Šenoa vrlo je često odredište brojnih turista te školskih grupa. Posjetitelji prilikom odstva mogu doznati kakav je August Šenoa bio u obiteljskom okruženju i kako je provodio slobodne trenutke. U postavu kuće nalaze se mnogi njegovi uporabni predmeti, među kojima su pisači stol na slonjači krevet. Muzej je nažalost pretrpio velika oštećenja u potresu, a obnova se još čeka. Predali smo zahtjev, projekt je gotov, koliko mi je poznato sad iz Fonda za obnovu, gdje se sad naš spis nalazi. Projekt se nalazi na tehničko-financijskoj kontroli, tako da eto, ide polagano. Ja se nadam da će i ta kontrola proći, da ćemo dobiti zeleno svjetlo za cjelovitu obnovu, jer kuća, kako ste rekli, ima crvenu oznaku i treba cjelovitu obnovu, ona je pojedinačno zaštićeno kulturno dobro. Najviše su stradala krovna konstrukcija, sva tri dimnjaka su srušena. Mi smo odmah nakon potresa uspjeli, evo zahvaljujući crowdfunding kampanji, evo još jednom se zahvaljujem svim našim donatorima, tada u 2 tjedna skupi dovoljno nova da pokrpamo krov, da se dimnjaci sruše do ispod crijepova. Oni su sad ispod tavana, ali su van funkcije, nemamo grijanje, nemamo plina, naravno. I sredala je međukatna konstrukcija, znači baš ti konstruktivni elementi su sradali, zidovi su napukli, ali najveći problem je baš u toj konstrukciji kuće. Trenutno su u tijeku konzervatorsko-restauratorski radovi na muralu Branka Šenoe. To je bila soba moga poočima, Zdenka Šenoe. I njegov stric, Branko Šenoe, Zdenku za 16. rođendan darovao taj mural. A Zdenko je upravo zaželio da to bude ovaj hram Angkor Wat Kambodža, koji je, Branko nije bio u Kambodži, on ga je iz fotografija vidio, a Zdenko je oduševljen bio tim hramom, jer je hram zapravo do kraja negdje 19. stoljeća bio zarastao u džunglu kambođansku. Nisu ni oni znali da on postoji, mislim da je negdje iz 12. stoljeća, sad je velika turistička atrakcija kad su raskrčili džunglu oko hrama. I Zdenko Komali je pratio u novinama uvijek priču o tome hramu, kako krče džunglu, pa što su otkrili, to je cijeli jedan sklop zgrada i knjižnica i velikog bogatstva, zlatnih buda, svih veličina. Pa je onda bilo zgodnih članaka u novinama kada je počela krađa, jer su te bude bili mali, veliki, srednji i svako ko je imao mogućnost ukrasti kojeg budu, si ga je ukrao. Jel? I tako da je o tome Zdenko pratio kroz novine tadašnje i jako ga interesiralo eto, u pubertetu i kao mladoga dečka i naručio je od svoga strica taj rođendanski poklon. Primarno je bio problem jel, nakon potresa. Možete vidjeti na muralu da je velik dio murala, ja bih rekla nekakvih kvadrat i pol, otpalo sa zida i prvo je trebalo nakon potresa te fragmente sakupiti, naravno dokumentirati, popisati, sakupiti i skloniti ih odavde da se dalje ne uništavaju. Oni su sad na akademiji i sa studentima ćemo ih obrađivati dalje, konsolidirati itd. A onda ovo što nam je preostalo na zidu trebamo učvršćivati, konsolidirati,
sad da vam ne idem u detalje, restauratorske postupke, ali je riječ o tome da se odvojilo od zida, se odvojila žbuka od nosača, od cigle i sad to treba sve ponovno učvrstiti. Naravno, sa vremenom ćemo i te fragmente vratiti na ta mjesta od kojih su otpali. Oštećenja na muralu su velika, ali u konzervatorsko-restauratorskom timu marljivo rade kako bi ih otklonili. Potres je tu napravio svoje, ta struktura, taj zid je inače bio nestabilan i prije, međutim onda sa potresom se to dodatno nestabililo i puno posla ima na tome. Treba postupno, pažljivo biti siguran da si maksimum napravio i tu nema brzine. Tu, ako želimo maksimum posla napraviti, treba se koncentrirati i raditi polako. Restauriran je i Šenojin naslonjač te glasoviti pisaći stol, kako pojašnjava predsjednica udruge Svi naši Šenoje. Evo ta dva najvažnija dijela namještaja koja su pripadala Augustu Šenoje, također su zaštićena kulturna dobra. Ja sam se javila na javni poziv i Ministarstva kulture i medija za 2022. i za Gradskog ureda za kulturu, tako da eto, podijeljeni su troškovi, prošli smo na jednom i drugom javnom pozivu i dio je pomogle su financijalno udruga Naša Svi naši Šenoje, tako da evo, pisaći stol Augusta Šenoje nakon evo 150 i više godina je sad učvršćen, restauriran i konzerviran zapravo, a tako i naslonjač njegov u kojem on vrlo rado sjedio, imamo njegove zapise o tom naslonjaču, a značajno je reći da je prije Augusta Šenoje taj naslonjač pripadao još jednoj našoj povijesnoj ličnosti, to je Matija Mesić, prvi rektor Zagrebačkog sveučilišta, i Augustu je bio gimnazijski profesor na Gornjoj gradskoj gimnaziji. Nakon njegove smrti, kako nije imao obitelj, bila je licitacija i Augusta Šenoje je taj naslonjač kupio na to licitacije, evo, na sjećanje na svog profesora. August Šenoa umro je s 43 godine od komplikacija bolesti koju je zadobio nakon potresa 1880. Kuća Šenoa već godinama čuva uspomenu na ovog velikog književnika. Muzej je zadržao toplinu doma, a slikarski atelje njegova sina Branka još uvijek odiše Šenoama. Gradsko kazalište Trešnja ugostilo je predstavu Ježeva kućica. Predstava je nastala prema istoimenoj basni u stihovima Branka Čopića, koju je na Trešnjine daske postavila redateljica Helena Petković, a uz dramatizaciju Filipa Jurjevića. Što je to zadovoljstvo i kakve veze s tim ima skromnost? Kroz oči lije, svinje, vuka, mede, sove i zeca, ova adaptacija trudi se iznova sagledati odavno upisane vrijednosti. Na daske koje život znače stali su glumci predstave Ježeva kućica. U Gradskom kazalištu Trešnja uprizorili su predstavu nastalu prema istoimenoj basni u stihovima Branka Čopića. Ova adaptacija književnog klasika u fokus stavlja ne samo kanonski narativ, već i razigravanje i razumijevanje bogatog svijeta šumskih likova. U radnji priče, koja vjerujem je svima dobro poznata, pratimo susret između lisice i ježa, odnosno lisica Mica poziva ježurku Ježića kod sebe na ručak u svoju logu, i onda kako pada noć dok oni jedu taj četverostatni obilni ručak, ona ga poziva da prespava, da ostane kod nje u njezinoj kući, međutim on to odbija, vraća se kući, po putu naravno susreću ove divlje zvijeri, vuka, svinju, divlju i medu, koji svi se pitaju zašto jež toliko svoju kuću čuva, i kad dođu tamo i shvate da je to jedan skromni dom, se pitaju kako je to moguće, ali jež naravno objašnjava da je to zato što je njegova kuća njemu iznimno draga. U svijetu šume obitavaju ludi i igrom zaneseni svinja, medo, sova, vuk, lija i zec. Svi oni se zainteresiraju za ježa, koji od njih odudara jer je samozatajan i jer od njih ne traži ništa. A ulogu vuka utjelovit će mladi glumac Matija Čigir. To nije specifičan vuk onakav kakav mislimo da vukovi inače jesu u bajkama, u basnama, onaj opasni kojeg se svi boje, koji rade neke spačke ne bi li došli do nekog svog pokvarenog cilja. On je više ovako jedna dušica draga koja pati od toga da ga drugi ne vole, zapravo sve što traži je ljubav drugih, tako on ima tu jednu svoju fiks ideju da želi biti frontman benda, iako mu to nikako ne ide, ali to je sve iz ove želje da
da se svidi drugima. Sama redateljica ne krije kako je predstava i kod nje izazvala niz emocija. Bilo je dosta zabavno, na momente smo bili plakali od smijeha. To dugujemo vjerojatno više za ovoj estetici koja je bliska estetici crtića, crtanih filmova Looney Tunesa. Tako da, eto, bilo je iznimno zabavno, duhovito i nadam se da će se svidjeti i publici. Što je to zadovoljstvo i kakve veze s tim ima skromnost? Kroz oči lije, svinje, vuka, mede, sove i zeca, ova adaptacija trudi se iznova iz novoga kuta kroz igru, pjesmu i ples sagledati odavno upisane vrijednosti. Predstava se bavi vjerojatno prostorom osobne slobode, odnosno jež brani svoje vrijednosti, pa makako one drugima izgledale banalne i trivialne. Tako da nekako smatram da je jež protagonist koji se bori za ono što je njemu bitno i do čega je njemu stalo bez obzira što drugi o tome mislili. Što ježeva kućica znači danas i kakvu pouku od ježa hrabrog lovca možemo izvući? Kako u ovom vremenu, bržem i zahtjevnijem, no ikada, možemo naučiti biti mirni i zadovoljni? Mislim da svi mogu znači, shvatiti tu prvenstvenu, prvu poantu doma, topline, nekog svog prostora, svog vremena, ali da cijenimo ne samo to što imamo, nego to što želimo, da se znamo slušati, da ne idemo toliko za drugima, nego da idemo za sobom i da činimo ono što nam paše, što je za nas, što nama treba. Ježurku Ježeća utjelovio je Silvio Mumelaš, u ulozi Lisice Mice nastupa Karla Brbić, kao poštar Zec Luka Bulović, u ulozi Divlje svinje je Radovan Ruždjak, a u ulozi Mede je Tvrtko Jurić, u ulozi Sove je Hrvoje Barišić. Ako i vi želite uživati u ovoj predstavi, detaljan raspored potražite na web stranici Gradskog kazališta Trešnja. Muzej Ivanić-Grada mali je gradski muzej posvećen sakupljanju i interpretaciji bogate baštine toga grada. U svome radu bavi se istraživanjem povijesnog kontinuiteta naseljavanja prostora i razvoja društvene zajednice od kasnog srednjeg vijeka do suvremenosti. S privremenom ravnateljicom Petrom Korbus razgovarala je naša Josipa Kruljac. Nalazimo se u muzeju Ivanić-Grada, mladoj, ali izrazito aktivnoj kulturnoj ustanovi. Kako biste opisali vaš prostor? Svoj prostor bi opisali kao malo ograničen, ali smo se potrudili u te dvije izložbene prostorije koje čine izložbeni prostor muzeja Ivanić-Grada, nekako obuhvatiti sve teme koje su nam važne za povijest grada. I tako u jednoj prostoriji imamo, pa recimo, kulturni život grada, gradske sredine i etno dio postava, a u ovoj drugoj izložbenoj prostoriji smo pokušali pokriti dio sa obrtništvom, jer ipak je Ivanić grad poznat kao obrtničko središte u povijesti, zatim vatrogastvo koje možemo povezati i sa Đurom Stjepanom Deželićem i povijest grada, dakle, čemu svjedoče i ovi predmeti pored nas, te tlocati naše Ivaničke tvrđe od koje, nažalost, više ne postoje materijalni ostaci. Evo, nalazimo se pokraj cehovske škrinje. Što znači taj nalaz? Cehovska škrinja nam je vrlo vrijedna iz nekoliko razloga. Kao što sam već spomenula, zbog naše bogate obrtničke povijesti, dakle, ona je jedina takva pronađena ovdje na prostoru Ivanića. To je inače škrinja ceha Poljana, jednog od četiri ceha koji su se ovdje nalazili. Evo, nadamo se da će možda na nekom tavanu osvanuti još jedan ovakav divan nalaz, ali evo, za sada je ona jedina i utoliko nam je vrijednija. Ona je, kao što na njoj i piše, iz 1827. godine i na njoj se nalaze i simboli obrta. Dakle, ona cijelom svojom vanjštinom u stvari odiše svojom obrtničkom prošlosti. Ono što je zanimljivo
Dakle, mi smo škrinju dobili od udruženja obrtnika koji su je dugi niz godina čuvali, a istraživanjem na škrinji, dakle koje je napravljeno, ali treba još biti opširnije učinjeno, u stvari kolega Marko Grdan je otkrio natpis na unutrašnjem dijelu koji govori da je škrinju napravio Emerik, odnosno Mirko Krančić, koji je bio stolar ovdje u Ivanić-Gradu i evo, slučajno je bio i djed Đure Deželića. Brojni znameniti Ivaničani zaslužni su za bogatu povijest ovog kraja. Jedan od njih je i Đuro Kundek. Zašto je on važan? Đuro Kundek nam je važan jer kao prvo bio je političar, a kao drugo bio je veliki dobrotvor, dakle zadužio je naš grad jako mnogo. Dakle, malo pobliže da vam pojasnim, on je bio ujedno i trgovac, dolazio je iz bogatije obitelji, bio je jedan od gradonačelnika Ivanić grada. Ono što nam je uvijek zanimljivo spomenuti za njega je da za svoj rad kao gradonačelnik nije primao plaću, već je ta sredstva poklonio nekom koji je bio potrebit. Isto tako i nakon svoje smrti ta dobročinstva su se nastavila jer je on svojom oporukom ostavio dakle, sav svoj novac potrebitim građanima, ali i za obrazovanje. Dakle, osnovao je nekoliko škola ovdje na našem području, ali čak i nekim fakultetima, dakle u Zagrebu i šire, ne samo u Ivanić gradu. I željela bih još spomenuti kuću Đure Kundeka koja se nalazi u Starom gradu, koju je također oporučno ostavio svom gradu u nasljeđe. Spomena Ivaničku tvrđu čuvate raznim fotografijama, odnosno rekonstrukcijama tog doba. Tako je, u stvari najviše kartama, tlocrtima, takvim nalazima do kojih smo došli. Nažalost, od nje ne postoje materijalni ostaci. Ona je bila, pa evo, mi se trenutno nalazimo na mjestu gdje se ona nekada nalazila, a to je područje ovog našeg parka u centru grada. Dakle, to je jedan stvarno zanimljiv dio naše povijesti. Inače je tvrđa građena zbog obrane od Turaka i svojoj svrsi je i poslužila, ona nikada nije osvojena. Zanimljivo je da pored tvrđe nalazio se i stari grad, odnosno varoš. Tamo su živjeli stanovnici grada, u tvrđi su živjeli vojnici i oko cijelog Ivanića, odnosno ta dva otočića, bili su opkopi koji su bili ispunjeni vodom. Dakle, bili smo kao prava srednjovjekovna tvrđava kakva se viđa u filmovima. I dakle, ulaz u tvrđu postojao je samo jedan, dakle preko mostića koji je spajao varoš i tvrđu, a u varoš se također dolazilo preko dva mostića koja su noću bila podignuta, dakle kako bi grad bio što sigurniji. Rekli ste da raspolažete s ove dvije prostorije u muzeju, no veliki predmeti, odnosno oni koji ne mogu ovdje stati, čuvate i u muzejskoj čuvaonici. Što se tamo nalazi? U muzejskoj čuvaonici, pa evo, trenutno ništa. Šalim se, evo, naša čuvaonica je trenutno u obnovi. Dakle, u potpunosti ćemo obnoviti i prostor kata stare škole u Dubrovčaku Lijevom. Dakle, i opremit ćemo ga opremom za čuvanje predmeta, dakle od onih najmanjih do onih najvećih. Trenutno predmete čuvamo u drugim spremišnim prostorima, evo što je privremeno, dok se naša čuvaonica ne obnovi i ne bude ponovno u svojoj funkciji. Muzej i kulturu ovog grada čuvate kroz svoje različite aktivnosti. Koje radionice biste izdvojili? Pa do sad napravljene radionice keramike, dakle to smo ponavljali puno puta zbog velikog interesa naših sugrađana. Te radionice je izvodila naša lokalna umjetnica Sandra Mihaljević. Zatim izdvojila bih i naše detektivske radionice,
gdje su to, one su bile predviđene za djecu, dakle koja su tražila onda kao pravi mali detektivi slagalice iz prošlosti našeg grada. Zatim arheološke radionice su bile dosta zanimljive koje je izvodila Laura Šejić. Pa evo, ne znam, možda nešto što je od početka muzeja, što svake godine imamo, to su muzejske igraonice i čitaonice. To je osmislila još naša prva ravnateljica Vida Pustiš-Krgulja. Dakle, muzej je smješten u parku, u prirodi i imali smo jednom ili dva puta tjedno, cijelo ljeto, igraonice za djecu i čitaonice, jer je taj projekt u stvari započeo i kroz suradnju sa našom gradskom knjižnicom. Hoće li se takve aktivnosti se nastaviti i ovog ljeta? Naravno, to nam je definitivno u planu, samo ćemo ih još više obogatiti sa novim sadržajima. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Došli smo do kraja emisije. Novi pregled kulturnih aktualnosti slijedi već za tjedan dana. Budite s nama i tada i srdačan pozdrav!